Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. U novim smo minutama emisije Dalmacija moga oka, emisije o tradiciji dalmatinskog čovjeka. A upravo Dalmaciju obilježavaju i klape, stari a cappella napjevi skupine muškaraca koji bi zapivali ispod volta. No mi smo ovoga puta ugostili žensku klapu i to splitsku klapu Kolura. Posjetili smo i Gornju Postranu gdje je nakon 4 godine rada okončano uređenje stare barokne crkvice, čiji prvi zapis datira iz 1790. godine. Nakon punih 227 godina crkva bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije zasjela je punim sjajem, te je sada odredište i brojnim turistima i domaćim posjetiteljima. Idemo, dragi naši, pogledati zajedno što su to sve zabilježile naše kamere. Dragi naši gledatelji, evo današnju emisiju smo započeli, a kako drugačije nego pjesmom. S nama ovdje u gostima je ženska klapa iz Splita imena Kolura. A ja ću reći dobar dan ili dobroveče, već sada ipak smo u ovom, nazovimo, nekom zimskom periodu. Gospođa Leonide Čipčić, predsjednici klape, dobrodošli. Dobroveče. I kažu meni da ste vi Lahorka Pejković, ali mi je zanimljivo da ste vi počimaljka. Što je to? U tradicionalnom pjevanju klapskom prvi glas počinje uobičajeno u starim pjesmama i tako se kaže počimaljka. Ali vi ste službeno prvi sopran, jel' tako? Prvi sopran. Sad ćemo, gospođa Lahorka, s vama i početi. Vi ste ipak počimaljka u klapi. Od kad je uopće klapa Kolura osnovana i s kojim ciljem? Pa osnovana je 2008. s ciljem da se nastavi pjevanje, jer veliki dio klape je već pjevao prošlih 30 godina. Igrom slučaja se to, raspadale su se klape. Mi smo bili dio Filip Dević klape ženske
i entuzijazam je ostao. Nas jedno 4-5 je iniciralo da se ponovo osnuje jedna klapa. Pozvali smo još par pjevačica i u jednoj slikarskoj školi smo dobili prostor i razmišljali kako bi mi dali ime svojoj klapi, oko nas slike, boje. Ja govorim, ajmo, nisam ja, nego zajednički, ajmo se zvat Kolura, kao jedna boja. Gospođo Linde, evo vi ste znači sad Kolura. Vi nama pjesmom bojate ovaj naš dan. Bilo vas 11 na početku, sad koliko vas ima? Sad nas ima 9 trenutno, ali i to se mijenja. Ima nas, znači, od godišta koje bi moglo već biti bake, da oni koji tek rađaju, tako ove odu na porodilnu, pa onda druge dođu, ali neki trenutni postav je 9 članica. Koliko će teško žensku klapu držati na okupu? Kažu da je to najveći problem. Ne niti boja glasa, niti pjesma, niti trenizi, niti napjevi, niti nastupi, ali je problem sakupiti vas upravo zbog toga. Udaja, rađanje, djeca. Tako, čujte, ali ipak ta volja i želja za pjesmom i druženjem, nekako nas to najviše drži. Znači, nekako uspijete organizirati, naravno, na uštrb sebe i svojeg nekog drugog slobodnog vremena koje bi možda potrošili gledajući televiziju ili sve, kad sve sredite, klapa. Koliko tjedno onda Kolurke pjevaju? Kad se sastajete? 2 puta tjedno i to u kasnim satima, od 9 do 11 sati do 11 i po. Obično, ponedjeljkom i srijedom, ali pa kažem vam, kad je volja za pjevanjem i ljubav prema pjesmi, ništa nije teško. Gotovo sve su izrađale po 2 do 3 puta. Jedan interesantan podatak, i to je bilo stimulans da se dalje pjeva, kako koja rodi, tako se ispred rodilišta pjevalo, starog rodilišta pjevalo u noći nakon poroda, tako da je cijelo rodilište slušalo pjesmu klapsku od te ove ženske koja je rodila. Znači, tako vi ste predsjednice klapove organizirali jedan koncert ispred rodilišta. Kako su bile reakcije publike, onih bolesnika, nažalost? Tako, pljesak nekih katova je bilo ona psihijatrija na dnu. To je bilo zvižduce. Rekli su da idete doma, je tako? Naravno, ali našim gledateljima nećemo kazati da idu doma, nego da ostanu s nama. Idemo još jednom poslušati klapu Koloru. Čuli smo Kolure, naravno ovdje su s nama 2 članice. Ja bi sad, gospođo Linda, pitala ono dalje. Krenuli ste sa tim klapskim izvornim izričajem, dalmatinska pisma. Zbog čega upravo taj izričaj, zašto to? Pa od malih nogu, nekako ja konkretno, uz oca koji je pjevao sa svojim društvom, nekako se ta dalmatinska pisma uvijek provlačila. Bilo je tu i crkvenih pjesama i sve, ali ta nekako klapska koja je bila u uhu, terca, eto. Pa do današnjega dana. Tako je. Recite mi, koliko će teško to prenijeti na mlađe generacije? Nekako taj klapski a cappella izričaj nije toliko primamljiv danas modernoj djeci. Pa nije, ali ako se u kući gaji takva pjesma, onda je i
i vjerojatno će i djeca, evo imamo primjere među muškim klapama i ženskim, gdje sinovi, kćeri ipak idu u klape i ove mlade, novo osnovane klape su ipak pune djece naših pjevača. Je. Tko bira repertoar? Vaše majstre, naime na početku ste imali gospodina Marka Tomasovića, sada već zadnjih 5 godina vas vodi Srećko Damjanović. Tko je glasniji, vas 9 žena ili on kao majstro je šef? Uglavnom majstro je šef, ali prihvaća i naše želje. Znači za nečim šta nam je drago, šta želimo, ali je on ipak onaj krajnji koji kaže ovo je dobro za vas, ovo je lipo za vas, volija bi više ovu pjesmu, ali na kraju je sve stvar dogovora. Kažete, mnogo vas je dama u klapi, od onih najmlanjih pa do ovih najstarijih, već ste i bake neke, jel' tako? Koliko ste muzički obrazovane? Koliko je bilo teško uopće sladati sve te note, sve one naputke što traže od vas majstora? Uglavnom nismo muzički obrazovane. Dobro, iz škole ostane nekakve. Čitanje nota nam je poznato i to smo uvijek čitali. Međutim, u zadnjih godina uglavnom preferira maestro slušajući učimo pjesmu, brže se uči tako. A već smo iskusnije pa onda ide lako. Što kaže maestro, koliko vam treba pripremiti jednu novu pjesmu? Kako, kad? Zavisi od raspoloženja. Znači isključivo je to na treningu, tako, raspoloženje, tako, vježbanje. Što je poslije? Jesu li tulumi poslije? Uvijek je veselo. Čak nekad i preveselo, jer znate, mi nakon obaveza kućnih dođemo nas 9 žena i jedan maestro. I onda je to stvarno, mislim, jedan naš odušak je opuštanje. Opuštanje, da. Konkretno ja radim svaki put do popodne, iza toga dolazim na probu i bez problema. Znači, onako opuštanje uz dalmatinsku pismo. A naravno, mi ćemo još jednom poslušati žensku klapu Kolura. Oni će nam obojati svojim glasovima našu večerašnju emisiju.
Evo, čuli smo kako to zvuče naše gošće, a sad ćemo čuti kako zvuči predsjednica i prvi sopran. Gospođo Lahorka, već ste mi rekli da taj izvorni izričaj kaže za vas da ste vi počimaljka. Znači, netko ko počinje. E sad, kakva uopće situacija sa nastupima? Gdje sve nastupate, gdje ste sve bili? Jesu to redom smotra, koncerti ili možda festivali? Nastupali smo, sad opet moram u povijest otići, prije tih 30 godina jedan dio Klape obavio sve omiške o festivale, tu smo iskusne bile. Sad se pjeva u stvari za užitak i biramo gdje ćemo pjevati. Mi imamo jedan svoj nivo, nismo vrhunska Klapa, bez daljnjega, postoje puno mlađih glasova, mi se ne možemo takmići s njima, ali zato imamo humanitarne koncerte, tu sa užitkom pjevamo, izložbe, promocije knjiga i festivale malo izvan Hrvatske. Tu nam je ovako interesantno, Posušje, Studenci, Perast. Tako to smo znači, stvarno. Znači, sve su vas prepoznali, Klapa Kolura je tu, je tako? Tako je. Gdje je najljepše? Je li upravo na tim festivalima gdje se na neki način nadmećete, pa ima neke nagrade, ili gdje onako sa guštom pjevate, odnosno pivate po dalmatinski? Rekli ste humanitarni koncerti. Što vam je draže? Pa najdraži su ti humanitarni smotre. Ja bih rekla di se opušteno, imate Klape s kojima ste prijatelj, pa se viđate na raznim smotrama. Iza svakog nastupa je fešta, pjeva se do duboko u noć. Mislim da je to onako baš užitak. Koliko je bitno to druženje između Klapa? Često onako muške Klape gledaju sa strane dakle. Žene. Uvijek kažu, ma žene samo krešte. Ali dosta ste moćne. Da. I danas je, ja mislim, prevagnule su ženske Klape. U neko doba su, evo, tak, opet spominjem, prva Klapa Filip Dević, bila dvije Klape u ondašnjoj Jugoslaviji su postojale i ostalo su se bile muške Klape. Vrlo je teško bilo doći i izboriti se za položaj ženske i učestvovanje uopće u Omiškom festivalu. E onda nakon, postoje sad nekakve studije o tome, uglavnom prevagnule su sad ženske Klape, ja mislim da ih ima i više nego muških. I sad imate dio Omiškog festivala, ženski dio, je tako? Tako, sad imaju svoju večer, su dobile i to je vrlo veliki uspjeh uopće u statusu žena da. I u glazbi i u ostalim položajima. Gospođo Leonida, to znači da su žene puno upornije, puno discipliniranije, redovitije na trenizima i napjevima ili možda žar i želja da samo da pjevate? Pa mislim jedno i drugo. Svega pomalo bude. Ali žene su upornije, ja bi se tu složila. Ono, kad žena nešto zamisli, onda to ide. Tako da mislim da je tu jedna upornost. Da je to bitno. Je. Na estradi trenutno što imamo strašno mnogo Klapa. Sad ih prati instrumenti. Sve je to već na neki način estradni dio Klape. Da. Koliko je to loše za ovu dalmatinsku pismu koja je ipak po zaštitu UNESCO-a? Netko je prepoznao tu vrijednost? Po meni loše. Ja ipak volim više ovu tradicionalnu pjesmu. Pazite, to onda odlazi u neke druge vode, zabavna glazba, rock glazba i tako dalje. To se već sad previše raširilo. Mi smo ipak tradicionalna Klapa, pjevamo samo tradicionalne narodne napjeve. Dobro, nađe se koja i zabavna pjesma čisto radi neke publike koja to zahtjeva, ali... Sada, uvijek je ono pitanje kako reagira publika. Naime, mi svi znamo da rock glazbenici dobiju neke ređipete i dobiju neke ruže na pozornicu. Sve. Što vi dobijate od vaše publike? Kako vas nagrade? Samo pljeskom ili viću hoćemo još? Pljesak i hoćemo bravo. Još. Bude tu bravo pokoj iz publike, ali uglavnom vidite vi po energiji publike koja dolazi do vas da činite pravu stvar. To mi se čini nekako. I da li popivate, to je ono najbitnije. Opet, ostaje na tome počimaljka, to mi je fantastičan izričaj. Koji su daljnji planovi? Gospođa Lavorka, evo vi sad imate, dolazi Božići, dolaze ti novogodišnji koncerti, pa su opet neke smotre, imate možda već neke humanitarne koncerte dogovorene, što dalje? Pa evo, već se pripremamo za Božićne koncerte, to je svaku godinu tradicionalno. I to nam je jako drago. Tu bude krasne atmosfere, što u crkvama, što u gradu, smotre. Tako da već se to vježba na veliko. Gospođo Leonida, spomenuli ste duhovnu glazbu. Koliko je težak ili zahtjevan nastup u crkvama kad imate negdje smotre i koliko napravi na pozornici? Ima li razlike uopće tu? Ima, ali ja bih rekla u korist crkve. Jer ipak je to jedan prostor koji je akustičan sam po sebi, bez mikrofona i gdje vi u stvari jednostavno baš date sebe tu.
i publika koja vas je došla slušat, blizu je vas, nema odmaka, nema pozornice, znači tu ste. Intima je. Intima jedna i to mi se čini da bi u korist crkve ipak išlo. Da, znači jedna blisko sa publikom, a vi samo pustite glas. Tako je. I sad za ove naše krajeve lijepe priče, naravno moramo vas i dalje čuti još jednom kako zvučite. Sad su pripreme, znači nove priče, gdje pozvati da vas dođu sad sljedeći put poslušati i pogledati? Koji je najprvi koncert gdje vas mogu vidjeti, osim na vašim probama? Pa, sad će ovo krenuće božićni koncert i mislim da smo kroz 12. mjesec u Crkvi Svetog Dominika, to već postaje tradicionalno, da. U Dugopolju kod nas, isto božićni koncerti, Studenci, Proložac, Puno toga vas čeka, Sučurac, tako? I okrug, ja mislim okrug, da je bio. A i dosta surađujemo sa turističkom zajednicom grada Splita, gdje smo evo, kroz ovo ljeto, kroz ove splitske kolure imali svoj koncert, dva koncerta. Tako da mislimo da će nešto biti za Božić, ali sve na svojim stranicama Facebooka objavljivamo tako da naša vjerna publika može nas naći. I dođu vas i pratiti i naravno pjeskati. Spomenuli ste sad Dugopolje, znači simbioze Spličanke i Dugopoljke. Da, takav je omjer u klapi? Pa dobro. Ajde. Ima čak i Istrijanki koje su se udale u Splitu. Evo i tako. Ja i moja sestra smo iz Dugopolja. Ostali su kao stacionirani u Splitom, porijeklo možda malo sa strane, ali uglavnom Spličanke, ali Dugopoljke daju jedan svoj obol. Jedan svoj pečat, tako. Ili dalje ostajemo na tradiciji? Nema pomaka od toga, dalmatinski izričaj je tu, onaj izvorni. To su daljni planovi, ništa tako. Drugo u tom nekom promjeru. Pa slušajte, ima tu i malo i klasike, naravno, ako duhovne pjesme. Mm-hmm. Baha smo pjevali tako, pa onda, eto, tu bi ja isto volila ići u klasiku. Mm-hmm. Više nego u zabavne pjesme. Možda koji međunarodni koncert, ali nam je najveći problem. Mi se sami financiramo i znate u stvari da su financije najveći problem. Pa onda, ako nešto skupimo i tako, planiramo otići negdje vani da ipak malo to osjetimo. Eto je bilo lijepo. Djevojke, hvala još jednom na gostovanju, a mi ćemo naravno još jednom vas samo poslušati. Poštovani gledatelji, Splitska klapa Kolura, uživajte onom pravom dalmatinskom izvornom izričaju. Tako punih 8 godina djeluje ova ženska klapa, prvo pod ravnanjem profesora Marka Tomasovića, a minuli 5 godina pod vodstvom Srećka Damjanovića. Biraju djevojke repertoar i zdušno pjevaju dalmatinsku pismu. Prvo prvi sopran, odnosno počimaljka, Lahorka Pejković, Patina Maras, Marina Vuković, Sandra Pržić, Suzana Tomas, Branka Smoje, Dubravka Balić i predsjednica Leonida Čivčić. Dok je još u klapi i Mislava Tolj.
Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103, najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Pune 4 godine obnavljala se crkva bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije u Gornjoj Postrani, mjestu koje se nekada dičilo tom građevinom. No zub vremena, jer prvi upisani zapis o ovom kamenom zdanju Ponovrha Perun datira iz 1790. godine, učinio je svoje. Uništena je drvenarija, freske su nestale pod naslagama boje, oltari su izgubili sjaj, pa je odlučeno krenuti sa rekonstrukcijom crkve koja se diči sa čak 5 oltara. Općina Postrana je napravio još jedan vrijedni projekt i to vezano sve za kulturnu baštinu. O čemu se radi? Pa evo, tu smo u Gornjoj Postrani u crkvi bezgrešnog začeća Blažene Marije Djevice. Ovo je barokna crkva koja datira iz 1790. godine. Tada je prvi spomen i prvi spomen te barokne crkve sa 3 oltara. Vremenom se ona dograđivala, tako da je crkva u današnjim gabaritima posvećena 1899. godine. I onda korak po korak, znači vrijeme učinilo svoje, stara postrana se spustala na more, ovo je bila župna crkva, znači ovdje su se mnogi naši mještani primili sve sakramente, pričestili, krizmali, vjenčali itd. I sad jednostavno kako je nalog preselio dolje uz more, onda je palo nekakav zaborav, ja sam 2013. izabran za načelnika općine, sagledali smo sve crkve, ovo nije jedna crkva u našoj Postrani. Rekli smo ovo treba obnoviti jer ovo je kulturno dobro, hrvatsko dobro, opće dobro, vjersko dobro, crkveno dobro, narodno dobro, postransko dobro. I onda smo u dogovoru, u suradnji, znači crkva pod zaštitom konzervatora, znači Ministarstvo kulture, konzervatorski odjel, napravili se projekti, svi su se projekti pregledali, više će vam moji kolege o tehničkim detaljima i onda u dogovoru sa konzervatorima, korak po korak, ta obnova je trajala evo skoro 4 godine, od 2014. pa evo malo prije Svetog Ante završni radovi na centralnom tornaru su napravljeni. Vrijednost investicije u ovdje crkvu su oko 2,5 milijuna kuna. To nije bilo jedan put, nego kroz par godina. Gospodin Bartulović, koliko je bilo teško uopće dobiti novac za ovakvu jednu vrijednu obnovu? Pa znači ovo smo mi financirali samostalno, znači općina Postrana je iz svojih vlastitih matičnih sredstava financirala ovaj projekt u potpunosti. Za sanaciju jednog dijela zida, ovdje nešto starog zida, iza crkve, dobili smo jednu potporu od Županije Splitsko-dalmatinske. Znači mi smo ugradili u proračun iz 2014. i 15. i 16. i 17. i malo pomalo smo tu priču, hvala dragom Bogu, kao što vidite, doveli do kraja. Sačuvali ste jedan vrijednost i itekako bitnu za Poljičku kneževinu. Što kažu mještani, a što kažu turisti kojih je sve više po strani? Pa znači ovako, mještani su oduševljeni. Doslovno sam vidio suze na starijim generacijama mještanima koji su tu, kao što sam rekao, i krštene, i pričešćene, i krizmane, neki su se vjenčali tu, njihova djeca su primili sakramente. Mi kad smo ušli u ovo zdanje, znači crkva je korištena za crkvene obrede jedan put, dva puta, tri puta godišnje. Znači, recimo, kao vidite sa freske, to je bilo prema za sve uljnom boju. I onda kad smo krenuli čišćenje te uljne boje, otkrile se freske. I onda oni kažu, ovako je bilo pri 50, 70, 100 godina, ovi stari generacije se sjećaju. Projekt je bio dosta zahtjevan, dosta detaljan. Mene to fasciniralo kad vidite te ljude u struke s onim malim pinelićima. Ja kažem, majko moja, kad ću to napraviti? Zato je to trajalo godinama. Ili kad sam vidio kako su stanju bili ovi lustari koje snimate, u kakvom su bili u stanju, u kakvom su danas. Olta, znači bilo je tu tisuće detalja,
i onda smo morali sve iskoordinirati i općina Postrana, i izvođači, i konzervatori, i svaki korak, svaki potez, sve to postoje određena dokumentacija i konzervatori su rekli to je tu redu, to će to ovako, to će onako, tako da je ta priča trajala duže, ali hvala da vam Bogu doveli smo do kraja. Ili to znači da ćete nastaviti dalje s obnovom crkvica na vašem području, ima još dosta? Pa gledajte, mi smo paralelno s uređenjem ove crkvice obnovili još u Stožancu crkvicu Gospe u Siti. Znači, to je jedna mala crkvica uz našu župnu crkvu, veliku crkvu. Investicija je sada 250-300 tisuća kuna. Tu se isto malo oteglo zbog, opet kažem, konzervatorskih radova i istraživanja. Znači, ona je obnovljena. Ona na području Gornje Postrane obnovili smo još dvije male crkvice. Zavjetnu crkvicu svetog Fabijana, svetog Sebastijana, koja datira iz 18. stoljeća. U biti to je bila zavjetna crkva kad je bila kuga u Splitu, a da dio Splićana je bježao ovdje put po strane i za vid toga što su ostali živi, napravili su tu zavjetnu crkvicu. Tako da smo nju obnovili tijekom prošle godine i na svetom Juri, znači u biti na Perunu, imamo dvije crkve svetog Jure. Svete Jure na Vršini, to je ovdje poviše Gornje Postrane, i sveti Jure na predjelu koje se zove Perunsko. Sad smo obnovili ovu crkvicu Svetog Jure na Vršini, opet pod budnim okom konzervatora, a u pripremi je, znači pripremamo dokumentaciju, tako da bi recimo kroz 2018. ili 2019. obnovili crkvicu Svetog Jure na Perunsku, to se zove taj predio, to je poviše Stožancima, tako reći. Tako da bi sve ove crkvice i kapelice bile dovedene jedan kroz jedan za jedan duži period. Sada crkva ima novi sjaj. Napravljene su replike, stari drveni klupa, obnovljene su sve freske koje su godinama bile skrivene podno bezbroj naslaga boja. Uglancao se kamen, a sve kako bi se očuvao ovaj sakralni objekt, vrijedan spomenik kulturne baštine. 4 godine rada rezultirali su jednom prekrasnom obnovljenom crkvicom. Koliko je bilo teško uopće sa tim svim građevinskim zahtjevima? Pa dobro, u pravilu radi se o radovima koji se moraju odvijati neki svoj redoslijedom. Tu nema žurbe, tu se radi sve pod paskom konzervatora. Mi smo zadovoljni da je crkva zasjela u punom sjaju kao što je nekad izgledala. Inače, ona tijekom vremena, dakle datirana je pre kraja 18. stoljeća, dosta propala. I kako se stanovništvo, kao što je načelnik rekao, preselilo mahom u područje Donje Postrane, malo je bila i zaboravljena. U teškim godinama 20. stoljeća malo ko je vodio računa o stanju naše crkve. I rađene su analize, sondirale su se zidovi, ustanovili smo da zapravo crkve krasile su bogate zidne oslike ili freske i onda smo napravili određeni jedan plan. Crkva se zapravo počela sređivati izvana prema unutra, dakle prvi zadatak je bio riješiti se vlage koja je penetrirala kroz zidove. To smo napravili tehnikom piketiranja, zapravo saturirali smo, zasitili smo zidove materijalom koji zapravo onemogućuje prodor vlage. Potom je saniran kompletni pod, numerirane su sve ploče kamene, dignut je, napravljena izolacija poda, napravljena su arheološka sondiranja da bi ustanovili da li je na prostoru današnje crkve bilo i ranijih nekakvih ostataka. I kad se sve to vratilo, onda se pristupilo zapravo restauriranju crkvenog inventara, oltara. Potpuno su izrađena nova ulazna vrata, točno prema smjernicama konzervatora i nove klupe. S tim da su stare zadržane i bit će najvjerojatnije smještene u jednu drugu crkvu, crkvu Svetog Sebastijana, koja se nalazi tu možda kilometar sada od nas. Tako da ćemo na taj način iskoristiti sve ono što nas je nekad što je nekad krasilo ove naše spomenike kulture. U crkvi u Gornjoj Postrani Franko Gavranić je i kršten i pričešćeni krizman, a danas je remeta. Brine se on o crkvi koja svojim jednostavnim pročeljem i veličinom dominira selom. Ja ne mogu opisati koliko je to u srcu drago kad vidim ovako uređenu crkvu poslije vremena kad sam bio dite, ona je bila piturana u boju i nisi ovo vidjeli što se sad vidi. Poslije su toga to otkrili i sad je to, za mene je to lipota. Ja uđem u nju, molim o Boga, žena i ja unutra i stavlja ona i cviće u Gospi u ruku i mi smo sretni da je to tako. I rado otvorim, naročito kad je sezona turizma, dolazu ljudi iz svih krajeva svijeta i gledaju unutra i divu se kako ovo malo selo gore pod brdom ima tako jednu lipoticu od crkve. Mi smo ovdje upravo uz krstionicu gdje ste vi bili, znači i kršteni. A recite mi sad danas, evo kažete, puno turista, vi ste kao remeta zaduženi za crkvu. Njihove reakcije su... Pitaju me povijest crkve, kad je ovo napravljeno, koliko je godina ima, kako da je ta crkva tako velika tu u Malom Novom Selu, onda ja ispričam.
po rastu stanovništva prije puno stotina godina, tako je crkva bila. Jer ona je bila prije mala i onda su napravili poslije ovako veliku crkvu. Kažite i nama, od kada je uopće crkva ovdje datirana i kako to da ima sad 5 oltara? Pa crkva je sagrađena 1870. godine. I oltar, veliki oltar napravljen i dva oltara, poslije su još dodana dva. I u novo vrijeme ljudi su bili zaduženi, svaki je bio zadužen za svoj oltar i onda su oni uređivali, kupovali šta je trebalo za oltar, tako da bi to izgledali. Jer selo je bilo puno ljudi onda. Ne, ovi svi što su ljudi sašli dole, Sveti Martin Strožana Zgrljevac, to su ljudi od ozgo, stariji, samo eto, oni su već na onom svijetu, pa ostali su mlađi. Koje se danas službe sve obavljaju u crkvi? Sveta misa se drži prvu nedjelju u mjesecu, što je to relativno malo, jer bude crkva puna ljudi, dođe od dalje ljudi, rado dođu ovdje u staru lijepu crkvu. Onda imamo blagdan Svetog Ante, 13.6. To je velika procesija, dan općine i zaštitnik pod strane. Imamo ruzaricu, isto velika procesija. Onda imamo srce Isusovo i Božić i Uskrs. Eto, to su naše mise koje smo, ali nažalost to je malo. Uređenjem i novim ambijentom privučeni su i turisti i domaći, koji sada žele mnogo više događanja u samoj crkvi. U novom smo prostoru stare crkve sada obnovljene. Što će za vas znači ovako neko uređenje koje je veoma bitno za kulturnu baštinu, ali naravno i za duhovni život vaših mještana? Znači nam jako puno, jer nas ovo podsjeća na kojim su temeljima naši stari gradili. A gradili su od čvrstog materijala u onim teškim vremenima, kad je fizički bilo teško živjeti, ali su imali čvrst oslonac vjernosti prema Bogu, ljubavi prema crkvi, Majici Božjoj. Oslanjali su se na Božju snagu i vidi se, evo, upravo po ovome što je bilo u srcu. Tražili su Božji blagoslov za svoj svakodnevni život, oslanjaju se na njegovu milost, a kad ima blagoslova, evo, ne bojimo se za budućnost. To su bile snažne obitelji, obitelji snažne u duhu, mislim ovdje prvenstveno. Nisu se dali pokolebati u tim teškim vremenima i zato možemo i mi, mlađi naraštaji, puno toga učiti, sve ono što je bilo dobro od njih uzeti, usvajati u svoj svakodnevni život, tako isto ono što je bilo loše odbacivati. Crkva je zasijala jednim novim sjajem i sve više mještana koji su ipak se spustili dole na more, polako se vraćaju u Gornju Postranu, žele da ima što više misa i što više ovdje obreda. Da, mnogi bi željeli da su ovdje češće sve te mise. Sad trenutno imamo jedno mjesečno svake prve nedjelje u mjesecu. Ovaj krajolikova priroda, ovo sve nekako uzdiže prema gore, prema nebu, a za nebo smo i stvoreni. Evo, mnogi ovdje ljudi znaju doći iz Splita i okolice, prošetati, duhovno se malo i možda i napojiti, dobiti jednu snagu za svoj svakodnevni život, pogotovo i teškim vremenima, gdje je prevelika užurbanost, poteškoće, problemi, bolesti. I ovo nam puno znači ovdje nama, mještanima, a vidimo i slušamo od mnogih, voljeli bi ovdje dolaziti češće. Evo, mi ćemo nastojati da budu i češće svete mise, jer ovaj prostor je izdvojen. Na poseban način izdvojen po tome kad se uđe, čovjeka potiče na sabranost, potiče na molitvu, da malo zastanemo u svojoj užurbanosti života, da znamo, da sebi posvijestimo koliko nam je i duhovno jako važno u našem životu. Iz duhovnog crpimo, evo, snagu da ne klonemo u svojim svakodnevnim obvezama i problemima.
Koliko primjećujem, a koliko sam dobila informaciju, radi se i dalje na obnovama svih crkvica na ovom području. Koliko vas, za vas to uopće znači kao župnika? Ja sam evo ovdje pune 3 godine župnik, zahvaljujući općini, dobroj suradnji, prije svega načelniku Mladenu. Uvijek se nešto radi, obnavlja, čisti, uređiva i to govori kako nismo naše svetinje ipak gurnuli sa strane. Kogod dođe vidi da ipak držimo do svetinja koji su držali naši stari i bilo bi dobro da još možda i više do toga cijenimo, da ostavljamo mlađim naraštajima, kako reče i lijepo blaženi Alojzije, na ono na što se moramo oslanjati, ne samo na materijalno, nego i na čvrstu vjeru, na pouzdanje u Gospodina, na iskrenost, na jednostavnost i što čini jedan narod, obitelj, pojedinca, nego kultura, ono što može drugima pokazati, što je dio njega, iskrenost, obraz, poštenje, dobrota, evo, to nikada ne može umrijeti. To uvijek nosimo u svojim srcima i dajemo drugima. Nakon punih 227 godina crkveno zdanje na padinama Mosora rekonstruirano je i sada s ponosom svim posjetiteljima prezentira svojih ušminkanih 5 baroknih oltara. Glavni oltar posvećen je Presvetom sakramentu, a datira iz 18. stoljeća. Najvjerojatnije je izrađen u poznatoj radionici majstora Pie dell'Acqua i Giovannia Battiste Boccia. Svetište sa centralnim oltarom odjeljeno je kamenom, balustradom, dok cjelovitost interijera doprinosi zanimljiva konstrukcija visoke drvene pjevnice, središnji raskošni secionijski šiluster te srebrni predmet liturgijske namjene. Dovoljno razloga uz prekrasan pogled na kompletan splitski akvatorij da i sami posjetite ovo obnovljeno crkveno zdanje ispod vrha Perun. Doktore Protuđeru, značenje riječi puk je nadasve zanimljivo, počevši od njezine etimologije, zatim izvedenica i njezinih sinonima, kao što su pučanstvo, pučani, pučinski i druge riječi. Jesu li te riječi sastavnim dijelom našega splitskoga govora i naravno dalmatinskoga govora i rabi li se ta riječ na ostalim hrvatskim područjima? Riječ puk bilježimo još u praslavenskom jeziku, a naravno i u staroslavenskom jeziku. Riječ puk u praslavenskom se izgovarala plk, u staroslavenskom plk, a u ruskom jeziku polk, u poljskom pulk. Zanimljivo je usporediti i sa ostalim indoevropskim jezicima, najprije germanskim i romanskim, pa recimo da se riječ puk u njemačkom kaže volk, u engleskom people, zatim u romanskim jezicima talijanskome popolo, a u španjolskom pueblo. Od riječi puk množina je puci ili pukovi. Međutim, to nije danas standardna riječ i ona nije u uporabi, iako je to zapravo knjiška riječ, ona je u razgovornom jeziku, ali druge riječi kao što je pučanin i množina pučani su sasvim dobre standardološke riječi. Recite nam definiciju riječi pučanstvo ili građanstvo. Može imati različita značenja. Najjednostavnija je definicija pojam pučanstva je ona demografska. Ona pod građanima podrazumijeva stanovništvo gradova ili urbanih naselja u nekoj državi ili regiji, nasuprot stanovništvu seoskih naselja koji se nazivaju seljacima. Naravno, ovakva podjela je s druge strane još i danas, ali je uglavnom napuštena i nije opravdana, jer se često vezuje uz kulturološke stereotipove i
ideološke predrasude. Ja ću se samo malo vratiti u prošlost, jer je toga bilo i u prošlosti što se tiče različitog tumačenja. Dakle, grčka riječ demos podrazumijevala je narod, prosti puk, masu ili gomilu. Populus u Rimu podrazumijevao je rimski narod i patricije i plebejce. Tako je, a što se tiče hrvatskog jezika možemo kazati da je puk ima značenje, to je danas obični puk, kažemo to je svijet, to su široki slojevi naroda, zapravo narod. Uz taj oblik i značenje imamo oblik puk koji znači ljude koji vjeruju u Boga. Dakle, imamo sljedeće riječi koje su izvedenice od riječi puk. Imamo pučanin, množina su pučani. Dakle, to su ljudi iz puka i susrećemo u literaturi kao pripadnici trećeg staleža. Zatim imamo imenicu srednjeg roda pučanstvo. To je ukupnost pučana koji čini jedan puk, koji čini zapravo jedan puk. A oprečno ili suprotno je plemstvo. Pučki, to je pridjev koji se odnosi na puk, kažemo domaći narodni puk, ili imamo složenicu pučkoškolac, to je učenik osnovne škole, ali imamo i metaforična značenja pučkoškolski pridjev, pa kažemo da je to ono početnički, loše, slabo. A također riječ puk ima još jedno značenje u vojnom nazivlju kao domobranska pukovnija kojom zapovjeda zapovjednik koji se zove pukovnik od puka, pukovnije, što je logično. Bilo bi dobro spomenuti sintagme ili izraze riječi puk, ali i antonime ili suprotnice u našem lokalnom i dalmatinskom ugovoru, ali i hrvatskom jeziku uopće. Ma evo, ja sam ovdje pripremio neke naslove i stihove, pa evo, česta je sintagma ubogi puk u stihovima. Evo, spomenimo i pjesmu Dalmatinskom puku Vinka Coce. Ili jednu rečenicu, mnoštvo je naroda ponos kralju, ali bez puka knez propada. Ili od Antuna Gustava Matoša stih, o taj puk što dnevno veći slijepac biva. Ili pjesmu Puče moj što učinih tebi, pjesmu koju pjevamo na Veliki petak, ili jednu izreku zanimljivu. Gladan puk je nezadovoljan puk, a nezadovoljan puk je opasan puk. Evo još jedna rečenica s tim u svezi. Optužujem vas što ste smišljeno poticali puk protiv kraljice i tako dalje i tako dalje. Dajte nam nekoliko sintagma ili izraza iz našega dalmatinskog govora i hrvatskog jezika. Pa evo, najzanimljiviji su, kažemo, pučka škola. To znači osnovna škola, ili ovdje u nas u Dalmaciji kažemo pučinski otoci. To su najprije naseljeni otoci, a onda i udaljeni, možemo kazati. Što se tiče riječi, odnosno sinonima za riječ puk i pučani, evo, ima ih desetak, pa ću ih pročitati. Stanovništvo, živalj, žitelji, građanstvo, građani, državljani, populacija, društvo, svijet, ljudstvo, čeljad, općinstvo, javnost, raja, svjetina i ima ih još, što su ovi najudarniji. Poštovani gledatelji, finila je i ova naša ovo tjedna dalmatinska štorija. Uz ona je već naš tradicionalni pozdrav da nam vaše sugestije, pohvale i kritike kao i informacije o manifestacijama kojima se čuva dalmatinska baština nam šaljete na mail adresu dalmacije@tvjadran.hr. Veliki vam pozdrav, do gledanja!